Dobar dan i dobrodošli u našu virtualnu učionicu Otvoreno. Upravo gledamo skicu konja, odnosno crtež koji sam radio u prošloj lekciji i sad je došlo vrijeme da probamo malo obojati to konja. Sad je na redu slikanje. Koristim 400 gramski papir od proizvođača od kojeg nisam prije koristio, pa me baš zanima kako će se boja i papir složiti skupa. U pravilu papir bi morao biti barem iznad 350 grama debel da bi mogli raditi na njemu s vodenim bojicama, recimo znači akvarelom ili s akrilom. U ovom slučaju imam 400 grama pa se nadam da će sve ispasti ok. Koristim akrilne boje. Iscrtao sam rub, znači obrisne crte sam napravio. Sad u biti razrađujem one dijelove slike koji će biti najtamniji. Koristim crnu, tamnu smeđu i malo je dodajem plave. Biti uvijek je ok malo tu sjenu ohladiti onako, znači ta plava koja je dodana u ovu crnu i tamnu smeđu će malo dati hladnju sjenu i bit će nam onako zanimljivi kontrast s ovim smeđima koje sad dodajem na konja. Ovo je u principu negdje srednja, znači kao lokalna boja konja, srednje smeđa. Malo ću ga sad razraditi s tom i onda ću poslije dodavati najsvjetlije dijelove. Na samom kraju snimka vidjet ćemo još nekoliko fotografija. Da sam se u biti usput odlučio da bi možda mogao promijeniti pozadinu, pa sam pozadinu malo drugčije razradio, to ćete vidjeti na fotografijama, pošto u biti sad većinu stvari glavno ćete onako vidjeti na ovom snimku, a baterija mi biti nije više izdržala pa sam morao ovako snimiti par fotografija za ovaj zadnji dio. Evo sad sam počeo već malo dodavati svjetlije tonove, uvijek se trudim da mi potez onako slijedi malo oblik predmeta, naročito u ovom slučaju znači dio gdje je trbuh. Evo malo još grivu ću onako napraviti kao da je na vjetru onako, kao da se nije baš počešljao. Jel? Za sad vidimo poteze, slika može funkcionirati tako da su potezi vidni, poslije ću malo za vježbu zagledati poteze da vidim kako će se ponašati papir, hoće li moći to izdržati. Odlučio sam da ću biti napraviti onako osnovnu podjelu na gornji i donji dio pozadine, znači gore recimo zamislimo kao da je neko nebo i dolje će biti neka trava. Znači za sad neću nikakve posebne detalje raditi, ali vidimo čim ovo napravim. I usput kad to radim mogu korigirati obris konja, znači tamo gdje ocijenim da se možda konja mogao ljepše napraviti, jednostavno pokrijem s ovom gustom bijelom, odnosno plavo-bijelom, pokrijem te dijelove konja i malo onako doradim njegov oblik. Vidimo da uvijek usput u biti dorađujem. Znači evo sad sam malo doradio sjene, evo popravljam oblik glave. Znači uvijek u biti tražimo neki bolji oblik, uvijek se da još nešto doraditi, uvijek se da nešto još popraviti. Evo za sad se papir ok drži, znači 400 gramski papir za akril, trebao bi izdržati ovo. Znači papir će se malo saviti dok bude mokar, ali kad se bude osušio ne bi se smio deformirati previše. Za usporedbu, papir koji koristimo recimo za printere je 80 gramski papir. Ta oznaka, znači 80 gramski papir, znači da bi 1 kvadratni metar takvog papira bio težak 80 grama. Ali nama u biti znači da je taj papir tanak. Znači na ovom papiru, znači taj blok od 400 grama koji sad koristim, ima sve skupa 10 papira, otprilike, ne znam, centimetar, možda debljina svih tih 10 listova. Znači osjetno je taj papir deblji od drugih papira. Ja malo ću ovako s ovom svjetlo-plavom izdvojiti kopita da se bolje vide, a poslije ću ih još malo dorađivati. Sad sam u biti smiješao neko onako žučkasto bijelu oker boju i malo ću izvući svjetlije dijelove. Znači ovo nam biti jedan od najsvjetlijih dijelova. Znači naglašavam ono što je onako malo izdignuto pa je osvjetljenje. Ovo što sad dodajem par točkica bijelo, to je baš za one najsvjetlije dijelove. Znači to onako štedim da ne bi ispalo da je pol konja bijelo bojeno. Evo vidimo da u principu djeluje, čak i ovako djeluje sasvim ok. Znači nije ništa loše ako se vide potezi, to je sve dio slikarskog rukopisa, znači neki ljudi imaju više izražen potez, znači vidan, neki imaju manje.
U ovoj fazi slike je potez prilično vidan, a poslije ću malo zagladiti konja i zagladiti pozadinu i onda sam se odlučio da ću promijeniti pozadinu, mislim malo je doraditi, pa ćete vidjeti kako je poslije ispalo. Konja sam u biti zagladio, činio mi se kao zgodan kontrast pozadini, u pozadini se vide onako krupni potezi. Evo još malo onako krajnje bijelo, onako akcent bijele. Evo i u biti takva je slika bila. Mogla je takva i ostati, bilo bi sasvim ok. Znači malo za vježbu na novom bloku. Onda sam odlučio promijeniti pozadinu, znači dodao sam ove čemperse. I onda sam još dodao malo trave i činilo mi se da u principu slika može tako i ostati. Evo biti još par, znači tonova, par detalja sam malo promijenio. Malo sam popravio liniju leđa. Znači ovako vitak mi se čini puno ljepši. Evo, biti to je završena slika. Evo, ako želi može probati znači, svoju skicu napraviti, nađete si neku sliku konja, skicirajte i malo probajte s bojom. Znamo već. Pustimo se, budimo kreativni, bit će sve ok. Sretno!